Sneg koji intenzivno pada danima pričinjava ozbiljne probleme stočarima u opštini Ribnik jer brojna sela nemaju potpuno razvijenu infrastrukturu. Najteža situacija je u selu Stražice gdje dolazi do čestih isključenja struje. Međutim, dobri ljudi uvek su tu spremni da pomognu. Stočar Neđogajić iz Cikelja na sitnici zimu je dočekao spreman sa velikim zalihama sjena koje je smješteno u nekoliko napuštenih štala na južnim padinama Manjače. Pozvao je komšiju Željka Glišića da mu sa konjskim zapregama izvuče izbalirano sjeno do torova gdje mu zimuju ovce. Neđu poznajem od kad sam došao, znači ovdje, bili smo komšije, ja sam bio gore, sad ovoga drago, pokazališta na vikendca, stanovo, čovjek je bio u Banja Luci. Od tada znamo, 96. i non stop do sad, imali smo konje i pomagali smo jedan drugome, znači on dođemo uvoče, sjedimo i kažemo ćemo sutra ići, idemo šta raditi i tako se dogovaram. Ili kod njega na prelu, kod mene. Kod mene je bio još braza, sad ja živim sam, roditelji smo umrli, bila mati i otac pokojni, mati mi je umrla 1998. a otac je umro 1914. i mi smo gore tada, ja sam bio tu dok nisu sebi tamo napravili na Kaldarmi kuću, bio sam gore, znači do 2004. godine. A s Neđom sam non stop oto dobar, znači nema, uvijek smo, šalili smo se onako kao komšije i to. Pravi što ti kaže, nema šta reći. Jeli ste kru u šumi? Ma sve, što je trebalo u šumi. Znaš, kad smo se uveče se dogovarali, sad ćemo ići ili idemo, ako trebamo njemu danas nešto da pomognemo po meni, pa nije bitno, nismo to gledali kad je, znači. Trebalo šta je prioritet da se radi, to smo radili. Zime u brdsko-planinskim krajevima opštine Ribnik znaju biti dosta duge i hladne, pa je ishrana stada obavezna svakodnevno na način da se ovcama polaže sjeno u žitarice, jer su u fazi jagnjenja. Snijeg je li te malo iznenadio, Neđo, ovaj snijeg? On nije za naše krajeve, šta će iznenaditi, nema tu šta, njemu je sada vrijeme. Januar i mjesec to, ako nema januar, februar, onda to kaže, tada je za očekivati. Godina je bila što se tiče suša, brate. Ali se jesen pokazala dobro, to me spaslo. Zato što mi je sada se tek pojavila zima u ovo vrijeme i moći se sa hranom da se izvučem. Umiješ? Koliko ti je glava? Imam 150 glava sad trenutno. Janjeli se? Janjelo već pri kraju. Znači imam možda neki još 20 komada, 22-3 komada tu vrh glave. Ima problema sa janjenjem? Pa nema problema sa janjenjem što tiče toga, sad ide preob onako. Pa bude ono malo, ali o tom potom. Moraš obilaziti? A mora, normalno da mora otići. Noću? Pa noć imam ja gore objekat tu, ja tiče pa strujam, sve unutra leže, pa tako ustanem, malo obiđem, vidim. Malo kritično što tiče oko prvog janja dvizica. Od njih treba obrat pažnja, a što tiče ovaca, ovce već znaju šta je janje, tako to. Problemi ovog razuđenog sela i dalje se gomilaju, navodi Gajić, i niko se ne osjeća odgovornim. Često isključenje struje otežava život ovih ljudi, koji su u stočarstvu vidjeli svoju šansu za opstanak. Nestašicu vode zimi rješavaju zalihama u bunarima i topljenjem snijega, jer za stoku mora biti. Raduje i što je naša ekipa po teškom vremenu uspjela doći do sela Stražica. Napravio sam ja ima neki možda jedno 7 godina, 6-7 godina. 18 metara dugačko, a 6 je širina. I imam dodatno dolje još 2,5 metra širine i 14 dužine za janjce. Zašto je bitna ovakva jedna staja za konak ovaca? Pa slušaj, u zimskom periodu kad se hladnoće i loše vrijeme, vrlo bitno smještaj za ovce i za janjce, za janjce pogotovo. Jer znači za janje za konak ovako lijepo smještaj slam da tu noćini. Njemu znači pola mlijeka da mu ovca da, bolje mu je da ovdje spava nego da mu da daleko više da hladno vremena. Pa je to od uvijek još što tiče bilo to te pomoći jedno drugima. Što kaže, narod sejapi, pomoći tako to. Jedne godine samo, ne mogu tačno znati koje sam godine, možda to bila negdje oko 2000. godine, jednom čovjek, mom prijatelju, ovdje je uhvatila zima. Kada smo ja i ovaj kolega, sad što me vuko sijeno nas, sa 4 konja išli, pravili put, prtinu do njegove kuće cijeli dan, dok smo doveli ovce kući. Znači snijeg je bio preko koljena. Ljudska dobrota uvijek je pobjeđivala sve muke napaćenih ljudi koji su se okretali jedni drugima i pomagali onda kad je najpotrebnije. To je uklesano u genima svakog stanovnika Manjače i dokazano na više primjera, baš kao i u ovom slučaju dvojice kolega Neđe i Željka, koji su zajedno proveli toliko vremena radeći kao šumski radnici sa konjima u brojnim radilištima opštine Ribnik.